Pozdrav, ja sam Najvi Spektor Pavlo, u ovom današnjem kratkom videu vam predstavljam Mazda 3, 2016. godina sa 143.600 km u nakama opremi. Vozilo nam ima stražnje parkirne senzore, parkirnu kameru, prednja big xenon svjetla, zatamljena stražnja stakla, te aluminijske naplatke. Ovdje imamo jedno malo oštećenje, tu s druge strane branika drugo, ali generalno u vrlo urednom stanju. U unutrašnjosti imamo sjedala u kombinaciji koža alkantara, stražnji naslon za ruku, od strane neostara vozila iskontrolirano dijagnostičkim uređajem, te uređaj za mjerenje debljine vlaka, što se može provjeriti u našoj checklisti. Tu imamo dvozonsku automatsku klimu, grijana sjedala, GPS navigaciju, te bočne zračne jastuke. Kožni volan, multifunkcijski s tempomatom, start stop sistem, automatska svjetla također, preklapajući retrovizori, sjedala pod SV po visini. Ovo vozilo možete pogledati na neostar.com platformi gdje možete dogovoriti probnu vožnju, a Neostar Inspektor će vam pokazati vozilo i odgovoriti na sve vaše eventualne upite. Kupnjom ovog vozila ostvarujete Neostarovo jamstvo trajanje od 6 mjeseci, te je moguća kupnja putem leasinga. Također, na vozilo se ne plaća prinos vlasništva. Za sve dodatne upite vam stojimo na raspolaganju. Lijep pozdrav!